Prijavni, kako se kaže, građe. Tako da trebamo od Rainera sada na ovaj način uvaštiniti u kršćansku kulturu i prikazati ga se do drugog svjetla nego što ga percipira šira javnost. Do Terezije od malog Isusa, na primjer, svetog Ivana od Križa. I tako, obično svako od nas zna nabrojati možda jedno 5 ili 7 svetaca koji su pjesnici, međutim, čitajući njihovu poeziju, počeo sam se zanimati i za druge svetce kao autore pjesme, poezije. Onda ja ću vas ipak sve srdačno pozdraviti u ime Društva hrvatskih književnika i u svoje. I malo ću zamoliti našeg cijenjenog člana, kolegu Đuru Vidmarovića, koji je i pisao akademiku Raineru i koji je bio moj časni prethodnik, da pročita možda za one koji ne znaju naglasak da stavi na književnu biografiju našeg uvaženog gosta, cijenog akademika Rainera. I ovim danom mi promoviramo ove 4 knjige i u neku ruku slavimo 70 godina života, rada, djelovanja. I nadam se da će biti ugodno, Đuro, izvoli. Evo vidim da dosta je kamera, bilo je i televizije. Svakako ličnost akademika Željka Rainera privlači zbog nekoliko razloga. Svakako jedan je njegova politička funkcija koju obnaša, koja je ona interesantna našim žurnalistima, ali nas ovdje je okupila upravo njegova ličnost pjesnika. On je čovjek akademik, kao liječnik, čuveni i engleski akademik i hrvatski, a to u životu je postigao toliko puno, se gotovo čini kako je to nemoguće za jedan ljudski vijek. Kad sam počeo pisati o njemu, tek sam se tada suočio sa tim životopisom koji on nekako čuva, ne da u javnosti zapravo, jako je tajnovit i mnogo se o privatnom životu akademika Rainera i ne zna. Tek tu tamo kao predsjednik, potpredsjednik Sabora ili kao član ovog reda viteza Jeruzalemskog Kristovog groba i tako dalje, a više senzacionalistički nego sadržajno, što me zapravo ljudi. Akademik Rainer je eminentno pjesnik kršćanskog nadahnuća i kao takav treba zauzimati svoje mjesto u kontekstu hrvatske književnosti. Pa se nalaziš kako znaš i kako možeš, iako ne može se usporediti ranije slobode onda i slobode danas. Drogi i tako dalje, dobila ne znam koliko emisija veliku slavu, ta dvostruka mjerila nisu potrebna i nisu korisna. Štete samo duhovnosti ovog naroda i na mlade prenose krivu poruku. Treba vrednovati književno djelo i uopće život čovjeka prema realnim okvirima, a ne kojoj stranci pripadaš ili kojoj grupaciji pripadaš, kojoj svjetonazoru i tako dalje. Dakle, onda dolazimo do situacije koja je konfliktna u društvu, tamo gdje i nije potrebno. Recimo, ja nemam ništa protiv, recimo, Đuro Vilović, jedan od korifeja četničkog pokreta. Inače, hrvatski književnik, poznat između dva svjetska rata, je bio u štabu generala Draža Mihajlovića do zadnjih dana. Nije se uopće htio ni Titovu aboliciju prihvatiti. Njima su štampali knjige tu, u VVZ-u, u Zagrebu, ne znam, s predgovorom akademika, s Trahim Primoritom pisao, Jurica Pavićić, hvalospjeve, što je u redu. Ali ne možeš onda to vrednovati s jedne strane, a druge koji su bili na drugoj strani, potpuno zabacivati, ulice im brisati čak. Iako bez ikakvog razloga. To su ta dva strašna mjerila koja nas opterećuju, da unošenje politikanstva u kulturni život je nešto što vam nije potrebno i što nije dobro. Zapravo kakva je, ako se da je to zapravo nezdrava atmosfera. Na tome, sa Ankom Petričević je to prevršilo svaku mjeru. Moramo o tome govoriti, predsjednice.
dakle to ja. Akademik Reiner nije pisao mnogo. Dakle, između čak jedne knjige 20 godina je razlika, iako je počeo pisati kao mlad, još u gimnazijskim danima, i na dijalektu, na književnom standardu, ali onda je trebao usaglasiti struku, usavršavanje u struci, književni pogled, to pjesnički rad, oni koji to čine, zahtjeva koncentraciju i jedno posebno psihološko stanje, emocionalni naboj, inspiraciju, da bi onda sve to išlo na papir. I kad staviš prvu varijantu, pitanje koliko još treba raditi, dorađivati, tad Janeć je primjer koja je sve pjesme dorađivao cijeli život.